oprost od drugih kojima smo mi nešto nažalost učinili, da možemo se bolje razvijati. Time jačamo sebe, jačamo svoj duh i poštenjem možemo ići dalje. Ali moramo to potkrijepiti sa također sa učenjem. Kolegi, koji je rekao, božanski kod. Božanski kod je zapravo neotkrivena istina koja se nalazi u nama samima. Neshvaćanje pojava koje su za nas abnormalne, a zapravo su u biti vrlo jednostavne. Problem je kod povezivanja ljudi zato što dosta ljudi kalkuliraju kod svoga ponašanja. Ne žele se osloboditi od svih strahova, svih gnjeva koji se nalaze u njima.